da na bilo kojoj televiziji izađemo sa izvještajem javnosti Republike Srpske oko svoje imovine i oko načina na koji smo stekli tu imovinu i oko imovine naše uže porodice. Ako smo spremni to da uradimo, ako smo spremni mi da položimo račun, onda imamo pravo da to tražimo i od drugih. Smiješno je, tvrdi Mladen Bosić, da prvi čovjek Srpske uporno ponavlja kako ne vidi gdje postoji kriminal. U SDS-u su odlučili da prosvijetli predsjednika, pa su mu pomogli i naveli konkretne slučajeve. Pa evo, ako je neobaviješten za početak, da ih pitamo ko je odobrio kupovinu obveznica robne kuće Boska, robne kuće čiji vlasnik je Đurić, protiv koga se vodi intenzivna istraga u Beogradu, koji je odobrio kupovinu obveznica za